Znači, idemo dalje. Idemo dalje. Ova je malo paprena. Nisam ni sumnjala. Zanima me tvoj intake o ovome. Ova je sa Relationship Advice. U biti koju je ova prošla. Jasno. Moj, 22 godine žensko, je ona, zaručnik, 25 godina muško, želi da mi njegov otac sutra, večer prije udaje, provjeri himen. Okej. Moj me zaručnik zaprosio prije otprilike 8 mjeseci. Odlučili smo se za relativno malo vjenčanje koje je za 2 dana. Sve je teklo glatko. Čini se apsolutno savršen i baš smo zaljubljeni. Djevica sam kao i on, želio se čuvati za brak i nije mi bio problem pristati i čekati. Rekao mi je jednom priliku kako u njegovoj obitelji otac provjerava nevinost mlade noć prije vjenčanja. Nasmijala sam se tome jer ozbiljno zvuči kao šala. Ne izgleda da je bio smrtno ozbiljan. Želi da noć prije vjenčanja raširim svoje noge u nekoj vrsti male ceremonije, kako bi me njegov tata mogao provjeriti dok on, njegova braća i ujak gledaju sa strane da saznaju da li sam čista. Rekla sam mu da nema šanse da ću to napraviti, a on me molio da to prođem, da mu je to jako važno. Rekao je da zna da je za mene to malo neugodno, ali da je i njegova mama to prošla. Šta je? To. Da, To sitnica. daj mi hintove Handmaid's Tales, znaš ono. To će dokazati koliko ga volim i da nema što kriti od njega jer sam još uvijek nevina. Otišla sam, a on je plakao. Bilo je sve to vrlo dramatično, da budem iskrena. Želim otkazati vjenčanje zbog ovoga i više nikada ne Da, razgovarati s njim. bježi glavom bez obzira, ali ono... Da, Ne, prestrašno. nije dražno. Prestrašno. Mislim, onda ti jasno kam i u kakvu familiju ulazi. Ne. Njet. Ako je njima to normalno... Pomalo kultastu, po meni. Ali Aha. dobro. Ali u isto vrijeme to je jedna jedina stvar. Osim toga smo savršeni jedno za drugo i ne želim provesti ostatak mog života s nikim drugim. Ovo je vrlo važno njemu i njegovoj obitelji. Koji klinac da radim? Trenutno sam kod prijateljice i možda ostanem ovdje prenoćiti. Sutra će biti naš zadnji dan kao nevjenčani par i već poprilično šizim.